E moj mornaru bez broda, danas za tobom krenu suza horda. E moj pjesniće veći od mora, rano je, moglo je još, al kad se mora, onda se mora. Najveći si bio za svoje sitne paore, lomi se bagrenje noćas, lipe sade, ravnica ore. Pjevci neće jutro najaviti, strašni postadoše tužni. Dugovi se noćas opraštaju, ni kockari nikome nisu dužni. Igrao si hrabro mislima, riječima, ponos na tebe je od tuge sad jača. Uvijek si znao da ne rodi se ni ljepša ni bolja, jer za tebe bi olja. Zapamti, računamo na tebe, računaj na nas. Mogao si još, nije moralo to baš danas. Obećavam, nema tužnog čina trećeg. Mirno spavaj, do viđenja sljedećeg.